Jovanka Baja, stručna suradnica Kantonalnog suda u Novom Travniku. Kantonalni sud u Novom Travniku već tradicionalno obilježava Evropski dan pravde. Znači, ove godine smo organizirani odnosno dana otvorenih vrata, u sklopu kojeg je organiziran obilazak učenika i studenata. Znači, danas će studentima pravnih fakulteta biti omogućeno praćenje suđenja, a za studente smo organizirali posjetu u vidu obilaska suda, nakon čega će im biti održana prezentacija gdje će im na jedan slikovit način biti prikazano šta je to što oni mogu očekivati u slučaju da se pojave u jednom dijelu kaznenog postupka, da li kao svjedok ili eventualno žrtva. Puste ruke pored sebe, nakon lagano da se opustite. Ispružite ruke ispred sebe, podignite iznad, malo zategnite da osjetite napetost u ramenu. Kao vratite. To su jedna od vježbi koje mi pokazujemo našim djeci svjedocima kako bi ih opustili kada oni uđu u sudnicu. Prije nego što počnem predstaviti ove vodiče, ukratko ću vam nešto reći o našem odjelu za podršku svjedocima. Znači, odjel za podršku svjedocima je počeo s radom 2013. godine u Kantonalnom sudu. Za podršku svjedocima mi pružamo psihološku, socijalnu, emotivnu, tehničku, logističku podršku svim svjedocima koji svjedoče pred Kantonalnim sudom. Također, prošle godine Kantonalni sud je potpisao sporazum o suradnji sa općinskim sudovima. To je Općinski sud u Travniku, Buglu, zakonom o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u kaznenom postupku. Sada naše vodiče ili brošure. U okviru projekta Pravda za svako dijete nastali su ovi vodiči ili brošure. Znači, imamo 3 vrste vodiča, brošura. Prva je šta je to svjedok, to je za djecu od 7 do 12 godina. Ovi vodiči brošure su nastale u okviru projekta Pravda za svako dijete. Njih je implementiralo društvo za u kaznenom postupku. Ovo je prvi put ovakva vrsta vodiča da je napravljena u Bosni i Hercegovini.